o sobrios. Razmišljanja. Talenti. Poslovni planovi. Ljudska dimenzija. Najgora i najbolja godina u životu. Zavirimo poznatima u dušu. Karin Kuljanić, pjevačica za koju kažu kako pjeva glasom i dušom, uvijek osvaja publiku svojom pojavom i nastupom. Sunčani znak razigranih blizanaca podario joj je mladenački izgled i prilagodljivost. Pod znak u tajanstvenom i analitičkom znaku škorpiona naglasio je njezinu prirodnu sklonost i ljubav za psihologiju, a posebno područje i ulogu seksualnosti i seksualne terapije u liječenju bolesti. Upravo kao psihoterapeut pokazuje svu svoju ljudsku, karakternu i profesionalnu snagu i vrijednost. Glazba je za Karin prije svega velika ljubav kao i njezino vlastito sredstvo za unutarnju ravnotežu i psihološko iscjeljenje ili jednostavno rečeno pozitivnu energiju. Nastupala je često u duetima s drugim kolegama, Džanijem Maršanom, Alenom Vitasovićem, Mirjanom Bobuš, Marijom Batifjakom. U sinergiji s drugim djeluje skladno, a u samostalnim nastupima pokazuje karizmu koja osvaja publiku. Tranzit Saturna kroz područje karijere i drugi povratak Jupitera na natalnu poziciju 2007. rezultirali su završetkom magisterija. Za usavršavanje na području psihologije inspiracije su joj bili njezini pacijenti. Tako je Karin Kuljanić, magistrica i pjevačica, pokazala svu svoju ljudsku veličinu i čvrsti karakter u dvije profecije koje spajaju njezin prekrasan glas i dušu. Sa nama je profesorica i klinički psiholog Karin Kuljanić Vlašić. A svi kažu i svi znaju Karin kao pjevačicu, kako kažu, sa glasom i dušom. Ja bih samo, s obzirom da smo na početku odmah rekla da u stvari ta klinička psihologija je nekakav izbor i radim pri klinici, ali u biti je psihologija moj izbor. A ovako specijalno za vas možda samo, još uvijek to nije tako javno, iako ljudi u Zagrebu znaju, sam magistrirala pre 2 mjeseca, pa eto to je. Da, i magistrirala ste na jednoj temi? Ja sam magistrirala na temi koja je poprilično zahtjevna bila, a to je suočavanje s bolešću i kvaliteta života u žena oboljelih od karcinoma, ginekoloških. Tako je to. S obzirom da radim na klinici za ginekologiju već punih 10 godina, tako da je to bilo jednostavno se tema sama nametnula. I kad je taj vrhunac te jedne druge karijere sad završen, kad ste magistrirala nedavno? Pa magistrirala sam pred 2 mjeseca, tako da konačno sam završila jednu dugogodišnju sagu. Odnosno, to je bio jedan moj nedovršen posao, tako da sam po dosta energije, snage i vremena uložila u to. Upravo tako nekako se i pitam. Vi imate dvije, po mom sudu, prekrasne profesije. Ja uopće ne znam koja je bolja jedna od druge. Jedna je glazba, a druga je psihologija. Ma jedna i druga su ljubav. Da, jedna. Koliko se tu sve skupa uspijevate izorganizirati, sve to spojiti, posao, jedan i drugi, a onda k tome još uvidite. Preko tjedna rijetko uspijem se baviti glazbom, osim ako se ne dogodi da imamo nekako snimanje zakazano. Ja naime nastojim, ukoliko god je moguće, ne nastupati preko tjedna. I nije vam nikada padalo na pamet da glazbu odaberete kao prioritet? Ne, za sada. Ja ću reći za sada, zato što padalo mi je na pamet kad sam bila tinejdžerica, sa nekakvih 14-16 godina. Međutim, kako sam upisala fakultet, bilo mi je jako jasno da ću ja to sigurno završiti, jer je psihologija takav fakultet koji vas izgradi kao osobu. I niti u jednom momentu nisam razmišljala o tome da ja to ne bi završila ili da bi nakon što to završim radila nešto drugo.
Osim toga, mislim da sam i puno sebe i škole i vremena isto tako u to uložila. I volim taj dio koji radim, jako volim. A u glazbi se isto tako osjeti u svakoj vašoj valjda ono ispjevanoj pjesmi. Osjeti se upravo ta velika nekakva ljubav koju prenosite uz prekrasan glas, normalno. Pjevali ste dosta tih dueta. Volite u duetima više nastupati nego sam. Kako kada? Mislim da kad sam u duetu i kad sam onda u kontaktu s drugom osobom, onda se upravo iz tog kontakta izrodi možda nešto što inače da sam ja sama ne bi. Ali prije svega osnova povezivanja sa bilo kojom drugom osobom je dobra pjesma. I najviše mi se sviđa kada na prvo slušanje već kažem da, to je to, odmah me uhvatilo. I što se tiče dueta, ja sam stvarno imala sreće raditi sa Džanijem Maršanom. Ističem tu prekrasnu suradnju u jednoj predivnoj pjesmi za koju smo snimili i spot i sa Alenom Vitasovićem, sa Mirjanom Bobuš. Još nikako da Marija Batifjaku uhvatim. Pa šta me pjevate vas troje zajedno? Pa pjevam, ali mislim onako... Tri terora, tako je nas. Tri terora, nastupamo već jedno tri, ako ne skoro i 4 godine zajedno. Imamo jedan krasan program koncertni i mislim da iz ljeta u ljeto, iako su ti nastupi preko zimi, ali govorimo o ljetnim sezonama kad su nastupi najučestali, onda opet svaki put nešto novo izrodimo, svaki put donesemo neku novu pjesmu, neka nova šala je u džiru i to je jedan oblik doslovno opuštanja i zabave. Vi inače volite sve izorganizirati kako biste... A koliko god mogu, ne mogu sve. Ne ide uvijek. Ne ide, ne. Ja ne poznam niti jednu osobu, ali nekako se lakše se stvari ne obave, ali i proživan. Više toga mogu stići ako na neki način znam nekakav raspored, iako ima dana kada se volim odmoriti. Da li se vaš suprug sa glazbom bavi? Pa, direktno ne, ali mogu reći da mi je jako velika podrška. I baš smo sad presnimavali video spotove, pa smo nakon sigurno 4 godine nismo gledali, jer od tad nemamo prilike gdje te spotove posebno niti prikazivati, nema puno emisija. Spotovi jesu starijeg datuma rađeni, ali su pjesme vrlo kvalitetne. I onda smo baš rekli, pogledaj koliko smo tih lijepih spotova napravili već. On je naime sudjelovao u svemu tome, što savjetom, što samim time što je naravno bio cijelo vrijeme tamo, sve te dane kad bi snimali. A kako ste se zaljubili? Je li on vas slušao? Pa mislim da nije. Mislim da nije imalo puno veze s muzikom, jer čak kad smo se upoznali, onda mi je on rekao, ti nešto kao pjevaš. Tako da bojim se, sad ne znam, to bi njega trebali pitati, ali u svakom slučaju njegova reakcija je bila ono kao, ti nešto i pjevaš kao. Ne, tako da. Nije bilo onoga da možda... Da će doći na koncert, pa u prvom redu ne, toga. A nije bilo ni poslije, znaš, mislim da je te glazbe bilo dosta. Ne, ni toga nije bilo, ni toga nije bilo, to je, mislim da je... Upravo tu ona podrška koju sam prije sam spomenula i jednostavno to je dio mene. Ja sam prvi nastup imala s 5,5 godina u Teatru Feniče, tadašnjem kinu Partizan, kada su me moje učiteljice iz vrtića detektirale i znači samo mi rekli ti ćeš to otpjevati jednu pjesmicu skupaj s jednom djevojčicom Gabrielom. I nas dvije smo bez imalo straha stale na pozornicu i za nas je bio zbor. Pepi Forenpoher je dirigirao i to je bio prvi nastup. Mislim čak da ga negdje Radio Rijeka ima, ali čisto na nekim trakama iz, kad je to bilo, 76. Tako negdje, da. Ali moram vam reći da koliko god ovako krhko i samozatajno djelujete nekako privatno, čovjek bi gotovo rekao da se ne želite primjećivati. Kad ste na pozornici, onda ste moćna, kako bi rekli moje kolege. To glazba progovara, to glazba čini čuda. Ja. Tako da, glazba je ta koja ponese i ja se sasvim drugačije osjećam. Mislim, kad se popnem i kada pustim glas.
Evo, ja sam i malo prije neformalno pitala da li koristite glazbu u svojem drugom poslu, naravno psihoterapijama i tako. Nažalost, glazbu ne koristim u radu trenutno, isključivo iz razloga što radim u jednoj instituciji koja je klinički bolnički centar i sam prostor, a niti atmosfera, nije adekvatno u tolikoj mjeri da bi se klijent mogao pustiti i da bi mogli raditi sa jednim takvim vidom terapije. A osim toga, mislim da bi bilo vrlo kreativno ako ikad se odlučim za nekakav privatan posao, da bih sigurno jedan dio svog znanja iz glazbe i muzike spojila sigurno sa psihoterapijom. Ona liječi, ona doista liječi. Glazba liječi, pokret isto tako kao i dodir. Tako da ako sve to skupa negdje uzmemo, mislim da imamo potencijala za izlječenje. Pa da, da je malo više vremena, mogli biste to raditi uz ovaj posao, jel? Da se nekako... Da, ja sam se nekako za glazbu opredijelila za sad možda u ovom vidu, jer imam osjećaj da još mogu dati i da još ima lijepih pjesama koje treba otpjevati. Pa i tekako, da. Koje želim otpjevati na kraju. Puno ljudi danas se sve više suočava sa jednim problemom iz te vaše profesionalne domene. Problem neplodnosti koji je ponekad u medijima postane jedna vrlo tema, na vrlo čudan način se obrađuje. Dakle, obrađuje se više sa sociološko-političkog stajališta, recimo, ne onog sa čisto ljudskog psihološkog. Što je sve može biti uzrok, recimo, neplodnosti? Ne mislim sada da to elaboriramo nešto medicinski. I kakve uopće postoje mogućnosti da tu psihologija pomogne? Koje sve vještine primjenjujete, koje programe imate? Postoje različiti programi koji su poznati u svijetu. Međutim, mislim da svakom paru treba pristupiti individualno. Naime, svi smo mi negdje, možda u nekoj našoj fantaziji, kad smo razmišljali o odrasloj dobi, razmišljali o sebi kao roditeljima. I kada se dođe u fazu da to roditeljstvo ne možemo istog trena kad smo to zamislili ostvariti, onda se krene u liječenje neplodnosti, a različito je kako tko od nas doživljava upravo to razdoblje. Jer ja bih rekla da je to faza, da to ne mora biti konačno. Mislim, koji put je potrebno samo možda malo dodatne edukacije, a koji put su potrebne i nekakve metode asistirane reprodukcije, ulazak recimo programa IVF-a, embriotransfera i na kraju i incizije. U svakom slučaju postoje različite metode koje se rade, a sa psihološkog aspekta naši doživljaj, naša iskustva i naša interpretacija te neplodnosti je nešto što uvijek ostavlja prostor da se prihvati i da se radi upravo na prihvaćanju toga što je. Da li je to sada razdoblje kada se liječimo i nešto poduzimamo, ili ako smo odlučili da smo došli do toga da više ne želimo ići u bilo kakvu terapiju, onda, odnosno terapiju liječenja neplodnosti, onda isto tako postoji jedno vrijeme kada trebamo posložiti svoje kockice i vidjeti što imamo, s čime raspolažimo i prihvatiti sebe za što treba i otugovati neke stvari, a tu psiholog ili psihoterapeut mogu jako puno biti od koristi. Postoji li nekakva, recimo, zajednička nit kod žena koje se sa time problemom susreću? Što bi se moglo definirati po nekakvom statističkom, na primjer, uzorku ili onom praktičnom dijelu koji se susrećete? Nekakva zajednička nit koja ih veže, u smislu kako to tretiraju kod sebe i kako se taj čvor u njima stvori, kako riješiti? Vi me pitate za žene, da. Međutim, ja ne bih izuzela niti muškarce, pa recimo, jer su uzroci... Da. Ali mislim da drugačije reagiraju, to sam. Pa žene reagiraju, većina žena, ne možemo reći svi, da kad god se nekakav problem pojavi, najčešće reagiramo tako da se ili usmjeravamo na problem, ili koristimo ženski način suočavanja, a to je suočavanje na emocije. I žene su sklonije možda više o tome razgovarati, otvorenije su. Prije svega, recimo, danas se zna da je pušenje, konzumacija kave,
isto tako ovih pića koje sadrže mjehuriće, da to uopće nije zdravo i da može utjecati na plodnost, odnosno neplodnost. Tako da ono što bi bilo za žene nekako zajedničko je da možda one su tu, ne bih rekla hrabrije, ali da lakše razgovaraju. Ja bih i otvorenije, da, otvorenije u otvaranju određenih tema koje su bolne. Što isto tako, ja sam se susrela s većim, isto velikim brojem muškaraca, koji možda u tom razdoblju liječenja to ne doživljavaju jednako intenzivno, ali nemaju potrebu toliko se otvarati. Možda je to ono odgojni obrazac da muškarac ne bi to trebao pokazati? Ili? Vjerojatno je kombinacija i odgoja i vjerojatno našeg nasljeđa, genetike, koja može utjecati na to što mi jesmo. Ne? Pomažete i mladim majkama nakon poroda? Pa i tijekom trudnoće. I tijekom trudnoće i mladim majkama, ali i majkama koje su isto tako možda u tako jednoj kasnijoj dobi se isto tako odlučile na majčinstvo. Pa promjene koje nosi upravo prinova obitelj, a od promjena samog tijela, doživljavanja sebe kao trudnice i kasnije rodilje, eto. Tu ima dosta posla. Ima li dosta tih postporođajnih depresija? Ima dosta postporođajnih depresija. Ovisi kad se javi i ovisi u kom obliku se javi. Postporođajna depresija može se manifestirati u najblažem obliku kao baby blues, koji traju 3-4 dana maksimalno. Karakteriziraju ih brze promjene raspoloženja, koji put ekscesivno pretjerano spavanje ili nespavanje uopće i uopće jedno sniženo stanje u funkcioniranju i nezainteresiranost toliko niti za brigu o sebe, niti za dijete. Kod depresije govorimo kada se to razdoblje produži na više od 2 tjedna i ne postoji ona spontani oporavak. Naše tijelo ima tendenciju da sebe negdje dovede u ravnotežu. Obitelj najčešće uočava promjenu u raspoloženju i nemogućnost da se, ono što se kaže, čovjek sam izvuče iz toga. Iako i klijenti, odnosno pacijentice to isto tako osjećaju kao da ma hoću, ma mogu, ali u biti već to dugo traje. Onda, što duže traje, to je taj period izvlačenja, odnosno liječenja, vjerojatno proksimalan tome. Uvijek me je zanimao taj nekakav odnos ili tema seksualnosti u trudnoći ili seksualnosti i trudnoće. To je jedna vrlo škakljiva tema o kojoj danas znanost ne zna previše. Da. Pa znanost ne zna puno toga. Da. Upravo tako. Da. Ona, komad po komad slažemo da. Male kolačiće. Eto, tako. I se time radite? Imaju. Je, moja evo, zadnji interes u zadnjih 4 godine je upravo u terapiji seksualnoj i upravo sad radimo nekakve male projektiće sa trudnicama i to me jako veseli jer u stvari o trudnoći se ne zna previše. Seksualni život se nešto mijenja. Neki se boje, neki se ne boje ničega, što opet isto tako idemo u drugu krajnost, ali jedno umjereno normalan onako seksualni život u trudnoći, ukoliko ginekolog to drugče ne indicira, mislim da nema nikakve opasnosti, da pače, neke žene se osjećaju kao seksi bombe. Kad su trudne, da. Više da jedan, tako je. Daj malo više, veći je libido. Odlično se osjećaju. A muškarci? E sad, o njima pak još manje znamo, ali vjerujemo da oni koji su uključeni u trudnoću i koji su suportivni svojim partnericama, da onda se i lakše dogovore oko toga, jer na kraju krajeva naša komunikacija u paru se najbolje reflektira na seksualnost. Ili imamo dobru komunikaciju i najčešće dobar seksualni odnos, ili uglavnom tu negdje nešto, najčešće se upravo na seksu pokaže kakvi su nam odnosi. Ili ih ima ili ih nema. Ima seksa ili nema seksa. Da. I sad ono kad smo već kod seksa i seksualnog odgoja. Evo, ja sam neko vrijeme živjela u Skandinaviji i
iznenadilo me, pogotovo radila sam čak sa djecom koja su bila u programu asimilacije u švedske škole djecom doseljenika, koji su došli iz različitih kultura i to je jedan stravičan proces za njih. Jednu kulturu imaju doma, jednu kulturu imaju u školi općenito. A tamo je seksualni odgoj počinje sa 8 godina. I to su čak i traume. Pa za neke, vjerujem da za djecu koja nikad nisu ništa o tome čula prije i s kojima se nije razgovaralo, gdje je recimo bilo što ima veze sa seksom, pa čak i vicevi, gdje ih nije bilo u familiji, to je jedan sasvim drugi aspekt koji se treba tek onda naučiti. S druge strane, tabuiziranje seksualnosti je posve zakidanje jednog dijela ljudskog ostvarenja i funkcioniranja i što se kasnije u njega uključimo, to je na neki način i teže. Mislim da nama u ovom našem društvu trenutno jako nedostaje upravo prave informacije. Ono što danas znamo znanstveno, potvrđeno o tome koji su oblici ponašanja preventivni važni, kasnije znači adolescenciji, a tu su isto tako roditelji jako važni. Vrlo često se pretpostavlja da djeca već sve znaju, jer je sve na internetu, sve u novinama, o svemu se piše, čita. Ali drugo je kada neko odrasli može razgovarati, a pogotovo ako su to roditelji sa svojom djecom, makar jedan, ne trebaju svi. Onda pak s druge strane isto tako neka ekscesivna sloboda dovodi upravo do toga da se možda neko dijete osjeća neugodno u određenom momentu. Tako da... Dobro bi bilo educirati roditelja kako pristupiti vlastitom djetetu. Postoje jako lijepe knjige kod nas. U zadnje vrijeme su prevedene upravo iz seksualnosti, tako da toplo preporučam svima kogod bi htio malo više znati o tome. I prikazane su na način da i odraslima je jednostavno za shvatiti da treba djetetu odgovoriti onda kad ono nešto pita. Svakako na primjeren način, a ne reći ma daj molim te to su bedastoće ili šta me to pitaš ili to je prosto, to su one poruke koje dijete kasnije usvaja i dalje prenosi kad postane roditelj. Nekako tema koju opet, to je stanje, sad recimo ovo smo pričali malo o jednom zdravijem dijelu, jednom ljepšem dijelu, ali i sama kažete da ste magistrirali u biti na tim ginekološkim bolestima, čak jače karakter, karcinovima, ne? I kako se sa time susretati, jer znamo, ja mislim da je i na tom dijelu karcinoma, ali isto tako vezano je i za grudi i za prsa, pogotovo po žena, da sve one koje prolaze terapiju daleko duže žive, statistički dokazano, dakle imaju više šanse i da se nekako izvuku od onih koji ne prolaze taj proces koji se zatvori. Pa ja moram priznati da ja poznam puno više žena koje se uključuju u liječenje. Danas smo svjedoci upravo i veće uspješnosti liječenja zato što se i rak ranije otkriva. Mislim da su preventivni programi najvažniji programi gdje se isto znači radi na edukaciji žena o samopregledima dojki, o redovitim odlascima ginekologu, jednom zdravom vođenju brigu o svome zdravlju. Mislim da je to pravi možda upravo ono što bi trebali djecu učiti u školu. Da se treba ići zubaru, da se treba isto tako ići ginekologu i da sve cure od 18 godina bi trebale razmišljati o tome čak i ranije da se jave u određenu ambulantu. I da bez obzira, znači i čak ako razmišljaju o prvom seksualnom odnosu ili čak i kasnije ako već jesu bile u seksualnom odnosu, da pače da se zaštite i da odu barem na razgovor i na prvi pregled. Danas smo isto tako svjesni da postoji jako puno infekcija i da su nekakvi virusi točno da se zna da mogu izazvati rak, kao recimo HPV, koji je dosta rasprostranjen među populacijom, i muškom i ženskom. Međutim, treba znati kako se zaštititi i što ako je tu, što onda napraviti. Znači, osnova je briga, edukacija o zdravlju, a kada izgubimo zdravlje, odnosno kada jedan put uđemo u onu kategoriju bolesnih, onda je osvješćivanje neminovno. Prvo da se hrani zdravo, da daje dovoljno vremena za odmor, da se brine za sebe. Možda počne uživati na koncu. To odmah se otkrije. Svaki dan naći trenutak, a ne ono jedno par za vrijeme trenutak. Godišnjeg. Da, ne čekat godišnji pa onda, ne znam, sad bi se ja trebao set reset. Man, na koju foru? Ne ide to tamo. Ne ide to tako lako. Zato vi pjevate.
Pa ja imam svoj reset, da, kojeg svako malo pa uključi. Neko bi trebao, da, kažem, mislim da sam pobornik sam toga da svatko od nas treba nešto naći što ga doista ispunjava i to radi s ljubavlju bez ikakvih drugih računica. I da će to biti onaj jedan mali segment koji nas puni, te naše baterije. Kakvi su vam poslovni planovi vezano za glazbu i onda naravno za psihologiju? Toga uvijek. Poslovni planovi, prije svega glazba mi je ljubav, ali je već jedno od zadnjih najmanje 4 godine razmišljam zajedno sa svojim suradnicima o tome da bi trebalo izdati CD. Jer koliko god ja već pjevam, ja CD-a nemam. Moja želja je da sve ove svoje čakavske pjesme složim na jedan CD i da ako bude sreće, promocija bude negdje u 5. mjesecu, tako da možda prije nego što budem u Ameriku išli, ako to uspijemo finalizirati, ja ću biti presretna. S tim da je to posao, da to iziskuje podosta i financijskih. Ma sad ih ima sigurno negdje 18, možda čak i više. Ja svake 4 godine radim, kako ja to volim nazvat, pjesmografiju. I onda, onda vidim sve što, onda se pokušavam sjetiti sve što sam pisala, jer nisam toliko pedantna da sad svake godine čim nešto snimim, odmah to prijavim, napišem i tako. Ali moja velika ljubav, eto, sada je da konačno kupim klavir. I to bi bila kao nagrada nakon magisterija, jednog dobrog obavljenog posla, i onda malo sviram, što već godinama nisam. E sad, da li će neke pjesme od toga izaći? Ne znam, vidjet ćemo. Jel kćerkica uživa? Sve više, sve više. Ona je neminovno dio svog djetinjstva, isto tako imala obilježen kroz moju glazbu i kroz glazbu ljudi s kojima se mi družimo. To je ova čakavska naša glazba i ona jako uživa u tome. S time da sad trenutno jako voli mjuzikle i cijeli musical Cats doslovno improvizira, organizira plesanje, koreografije sa svojim prijateljicama i tako. Imate li u ovom drugom dijelu planove? Pa trenutno, da. trenutno bi se odmorila. Međutim, svi me pitaju kad ćeš dalje. Trebalo bi sad, eto, nakon tog CD-a, mislim da bi se onda vratila malo i počela ozbiljnije razmišljati o tome. Ja naime ne radim na fakultetu, nisam zaposlena, pa nemam nekakvu deadline, rok gdje ja to moram završiti. Ali mislim da ovo što sam započela odavno, taj magisterij, privela kraju, da je to stvarno ono, da mogu doslovno uživati sad malo. A kad dođe vrijeme, za sve ima vremena, to ja negdje. Kad dođe pravo vrijeme, doće onda i taj drugi dio. Jeste ponosna na sebe? Pa znate šta, nisam mislila da će biti to toliko, da će mi biti toliko olakšanje. Evo to, ponosna u smislu da sam privela kraju jedan težak posao kojeg sam čak u jednom vremenu mislila da ću odustati, to onda kad sam postala mama. Tako sam to negdje bacila iza sebe, pa stvarno i dosta truda je bilo u svemu tome. I naravno ljeti kad bi drugi se kupali, ja sam odvajala vrijeme za to, ali nije mi žao. Sad stvarno mislim da sam, jako mi je drago, a motiv osnovni koji je bio da se ponovo toga uhvatim, bile su upravo moje pacijentice. Jer ako su one kroz ono što su prolazile mogle naći vremena, snage i energije da ispune ono što sam ih ja zamolila, onda sam ja svakako trebala naći isto tako vremena svoga i energije da uložim u to da to finaliziram. Tako da, to je jedan krug. Ja to tako nekako doživljavam, da ono, kad nešto radiš, onda moraš prvo dati, da bi onda mogao nešto kasnije dobiti. To je... Eto, to je razlog za biti ponosan. Sad ću vas pitati ono moje uobičajeno pitanje u ovim emisijama. Koju biste godinu ili trenutke ocijenili kao najtežima u životu do sada, jel? Ne mora biti ništa strašno. Da. Jedan od dosta težih perioda bio mi je kada sam se prvi put odvojila od kuće. I ja sam uvijek htjela živjeti u Americi. I onda sam odlučila zadnju godinu provesti u jednoj
škole. Naime, nije to bila škola klasična, već je to bio internat gdje sam dobila prvu stipendiju kao strani student. I to je u stvari bilo prvi put da sam se ja, ono što bi rekli, otisnula iz Rijeke, iz svog gnjezda ovdje. I prva tri mjeseca sam se snalazila između svih tih djevojaka koje su bile u toj školi, jer to je bila i ženska škola, što ja nisam znala dok nisam došla tamo. Jer ne znam da li bi baš pristala. Tako da taj jedan period prilagodbe koji je trajao tri i pol mjeseca mi je bio tako jedan dosta težak. A koja bi bila najbolja godina ili trenutak? Najbolja, odnosno najvrijednija, bez obzira na sve ovo što radim, mislim da je moje najveće ostvarenje to što sam mama. Tako da, definitivno je bilo rođenje mog djeteta i isto tako jedna, mogu osobno reći, ne baš tako lagan ili nježan prelaz u majčinstvo. Meni ovog trena pada nešto na pamet dok vas promatramo, lice. Da li vam je netko rekao da vi ličite na Kylie Minogue? Je. Moj muž. Ajde. Je. I nekakvi, rekli su mi, ali evo, to je... Mislim, ili na nju ili na još nekakvu glumicu. Mene baš sada na nju, ja sam inače slab dosta poznavate tako nekakve fizionomije svjetskih džeseta. Rekli su mi čak, mislim da mi je rekao jedan gospodin koji crta karikature. Aha. Kaže, kad sam tebe crtao, to je bilo kod da crtam Kylie. Ja kažem, baš ti hvala. Tako da. Ja sam ono spominjala kad vi stanete na pozornicu kako djelujete moćno, sad sam vidjela i zašto djelujete moćno. Sa nama je bila Karin Kuljanić.